mi smo bili spremni na to. Znamo da je ekipa Vojvodine borbena, neki spoj iskusnih igrača sa domaćim mladim igračima, što sigurno ima budućnost. Želim sve najbolje i evo, čekamo i kući u Vestromu sljedeći set. Ušli ste u fazu sezone gdje ništa nije bitno ono što je bilo, nema prava na greške. Pa da, sad je ono pravo što je za Vesprem, u stvari sad nam počinje sezona i sad je bitno da budemo pravi. Imamo par problema sa povredama, ali evo, nadam se da ćemo i to sanirati i biti spremni za nastavak. Da se raduješ u krštenju gdje bi mogao Sege da vam padne u... Pa vidite, tako je sreća htjela, odnosno žrijeb, nije dobro igrati sa ekipom kao što je Seged mnogo puta u sezoni, to je činjenica, međutim mi vjerujemo u naše sposobnosti, vjerujemo u našu snagu i imamo širinu tu koja može, ako Bog da povrede rješimo, da izdržimo te duele. Posljednja šansa za pehar koji ti nedostaje u karijeri, puno puta se suzi hoće odlazio iz Vance s arene. Šta reći tri mjeseca pre? Pa dobro, nadam, ja sam uvijek pozitivac, nadam se da će ove godine biti dobro, pa vidjet ćemo. Nećeš mogu da pričaš o tome? Ne. Nadam se da će ekipa uraditi na terenu sve, kako bi ova godina bila ta za pamćenje, da ne pričamo mnogo, nego da radimo malo više.